reprezentacije nije bila najuspješnija, krenulo je sve sa muškim svjetskim prvenstvom u Egiptu, gdje možemo slobodno reći bio jedan loš rezultat koji je u velikoj mjeri isto bio uvjetovan COVID-om, jer velik broj igrača koji su došli na to prvenstvo su neposredno prije prvenstva imali COVID i nisu bili fizički spremni odigrati više od jedne ili dvije utakmice. Tijekom prvenstva isto bilo određenih problema, sve skupa jednostavno ispalo tako kako je ispalo i o tom, nažalost, možemo samo pričati da što prije zaboravimo i da se usredotočimo na nekakve buduće utakmice.